Evo, ja ću slikati zamrznu sliku, tako da kad krenemo, kad vam nestanu osmijesi, da mi ostanu ova prekrasna lica. Današnje predavanje je posvećeno roditeljima i naziva je Blagoslov kuće. Koristit ćemo tri objave, kako je to Jakob Lorber primio, privatne objave. Sve tri se nalaze u nebeskim darovima. Ali uzmite u obzir da je prva objava naziva Blagoslov kuće, objava 365, tim rednim brojem je tamo smještena, 1. siječnja 1847. Pa bi ja to komentirao, znate, Blagoslov kuće. Ja ću vam odmah reći što mi je na srcu, da imamo sliku i ton. Znate kako to ide otprilike tamo nakon nove godine, događa se nešto što se zove Blagoslov kuće. Svećenici idu uokolo sa svojom pratnjom i dolaze u kuće svojih župljana, ne ulaze tamo gdje ih ne primaju, naravno. I onda ti župljani njih počaste. U zadnje vrijeme, to zadnjih par tisuća godina, to znači da im daju novac. I onda oni blagoslove kuću i dobiju naljepnicu i onda su valjda ovi koji su sporije guma uvjereni da je kuća blagoslovljena, jer ne znaju što je blagoslov. No, primite k znanju da nema blagoslovljene kuće ako u njoj ne živi Isus Krist. A On ne živi u toj kući ako u kući ne vlada njegov duh, i to duh ljubavi. Pa nam je to današnja tema. A vi se privežite, jer ovo neće biti niski let. Isuse, hvala ti, evo, što nas susrećeš u našoj gluposti, u našem neznanju, a još više u našoj opakosti, da nas zaštitiš od nas samih, Isuse, i to sa svjetlom, svjetlom tvoje riječi, tvoje mudrosti i tvoje ljubavi. Evo, ja vas molim da otvorite vaša srca, jer ovo je vrlo važna poruka. Znate, mi svi hoćemo da nam je kuća blagoslovljena, ali uglavnom nije. Uglavnom nije. Postoje uvjeti za blagoslov. Isuse, predivan si, kralj si, i to ne bilo koji kralj, nego kralj nad kraljevima. Hvala ti, Isuse, na svemu, amen. Evo, još jedno malo svjedočanstvo. Sad kad sam bio u Splitu, evo, zanimljivo samo da, sad kad sam bio u Splitu, zvala me jedna žena koja prati seminare i povremeno dolaze na seminare, cijela obitelj, njih je 7, 5 djece, i one su dosta loše stojeći. I sad zove ona mene, i nije da me to prvi put zvala, to sve ok, samo da vam dam sliku, i kaže na meni, kao teško se živi, naravno kriza, i one su dosta siromašni, trude se i to, ali siromašni, i pita me da joj pošaljem novac. I spominje mi, ne bi vam spominjao ovo za novac, to se vas ne tiče, spominje kako sutra treba biti svećenik, kako treba doći svećenik, i kako nema za da svećeniku, jer ima neka cifra po svakoj glavi, znaš, djeca toliko, nemam pojma kako to ide. Ja kažem, slušaj, neću ti ništa love poslati, pa da ne daš svećeniku, kojim slučajem, nego kad lipo dođe svećenik, recimo neko onda vama, i to ne po cifri koju ste vi njemu mislili dati, nego nek vam da duplo. Amen. Jer tako bi trebalo biti. Oni koji daju, koji imaju, daju, bio to svećenik ili čovjek, i to za pravu stvar, jel tako? A ne reda radi, bez uzimanja u obzir okolnosti, hvala ti, Isuse, u kojima se nalaziš. Ako neko loše stoji, obitelji u tvojoj župi i nemaju za jest, hvala ti, Isuse, pa onda ih treba blagosloviti, jel tako? Ako već se dolazi u kuću. Evo, recimo, kod nas u zajednici ima netko na socijalnoj pomoći, ja mu uvijek dajem lovu. Ne mora me nitko pitat, ne moram čekat nikakve datume, hvala ti, Isuse, i vi bi mogli. Amen. No,
To je ako hoćete da vam kuća bude blagoslovljena, a sad čujmo kako je to Isus kroz pero Jakob Lorbera poručio jednoj obitelji. Kaže, da, da, samo napiši mali blagoslov kuće braći i sestrama koji su me tražili i još uvijek me usrdno traže. Koji su to? Koji su me ljubili i još u meni ljube moju siromašnu braću i sestre, kaže Isus. Sad ću ponoviti. Da, da, samo napiši mali blagoslov i to kuće braći i sestrama koji su me tražili i još uvijek me usrdno traže. Zarez. Koji su to? Koji su me ljubili i još u meni ljube moju siromašnu, kaže Isus, moju siromašnu braću i sestre. Ali ovo je, kaže, moja posebna želja za svakoga koji je bio i još uvijek jeste moj. Ako to želi biti, dakle, ovo je moja želja, kaže Isus, za one koji su moji ili koji bi htjeli biti moji, a ta posebna želja je da svatko od vas nalazi veselje u mojoj siromašnoj braći i sestrama i rado dijeli sa njima ono što posjeduje. Današnja tema je blagoslov kuće. Moja poruka je, kuća ne može biti blagoslovljena ako u njoj nije onaj koji blagoslivlja, a neće biti ako mu ti ne otvoriš vrata kad kuca. Bez obzira na naljepnice i razne rutinske blagoslove. Volimo te Isuse i plaćanje, naravno, ili kako god da se to naziva. To vas neće blagoslovit će vas ako živite u blagoslovu. Ako živite u Kristu i onda ćete biti blagosloveni vi i vaša obitelj, a to važi za djecu, što je naša današnja podtema. Pazi, ponavljam i drugi odlomak, ali ovo je moja posebna želja za svakoga koji je bio i još uvijek jest moj. Ako to želi biti, da svatko od vas nalazi veselje u mojoj siromašnoj braći i sestrama i rado dijeli s njima ono što posjeduje. I što su odrpani i siromašni trebaju ti biti vrijedniji, jer su mi ovi koji siromašni i odrpani puno bliže nego oni koji se mogu nazivati manje siromašnima i potrebitima. Gradi scenu. Kad dođe stih, bit će vam sve jasno. E onda se držite čvrsto, jer od tad je sud nad vama, jer ćete znat riječ Božju. I ako toj riječi ne budemo podložni, ona će nam biti sudac. Ivan 12, stihovi 47 i 48 u onaj dan. Stih tek dolazi. Ovo je scena. Pazi, jasno vam je da ste vi glavni likovi. Mislim, važi i za mene, svi mi. Pazi. I upitaj siromaha prije nego što mu udjeliš nešto, ali ne postavljaj mu ova pitanja. Kako si dospio do ovog jada? Zašto nisi radio i štedio kad si mogao? Ili, ako si imovinski slabo stajao i prije, zašto si uzeo sebi ženu i svoju egzistenciju doveo u krajnje nepovoljan položaj, imajući još i djecu s njom? I druga takva neljubazna, to jest neljubavna pitanja. O, volimo te Isusa. Zaista, zaista, to bi bilo dva put zaista. Onaj tko radi ovako, zapravo od mog gazdinstva ili upravljanja traži polaganje računa. Zaista, zaista, onaj tko radi ovako, zapravo od moga gazdinstva traži polaganje računa. Ali tko god traži račun od mene,
i želi mene osuđivati u drugima koji su moje ruke. Neka zna da ću i ja, vječni, svemogući Bog i gospodar sveg života i smrti, od njega u svoje vrijeme tražit da položi račun, na što ni najsavršeniji anđeo ne bi mogao odgovorit niti jednom u tisuću puta. Niti on ne može položiti računa da mu knjigovodstvo štima. A kamoli bi to prije anđela mogao učiniti jadni svjetovni sudac koji bi htio ispitivat i osuđivat siromaha prije nego li mu nešto dodijeli. Amen. Amen. Ok. E sad ide ono glavno. Imate scenu. Pričamo o blagoslovu kuće. Pričamo o blagoslovu kuće. A u kući je uključena cijela obitelj. A neće vas blagoslovit umjetni blagoslovi, niti naljepnice. Volimo te, Isuse. Blagoslovit će vas život u blagoslovu, u zajedništvu s njime koji vas jedini može blagosloviti. Pazi, dok god imate siromahe, imate i mene i moje blagoslove za dugo vremena. Ali ako vas ovi ostave jednog dana, to znači ako ti više ne dolaze da bi pitali, ako si tako ako si se tako postavio i tako zračiš da ih je strah doći pred tebe da bi te nešto pitali, pazi, ali ako vas ovi ostave jednog dana, kuga paklena će izbit među vama i uništiti vas zauvijek. I što je najbolje, volimo te Isuse, ljudi koji su blagoslovljeni ne vide i ne obraćaju pažnju koliko su u stvari blagoslovljeni, niti znaju što u stvari znači biti blagoslovljen. Znate, ljudi ne poznaju što znači biti blagoslovljen. Oni imaju svoje ideje o tome. Zato oni ne znaju kad nisu blagoslovljeni, jer nemaju pravo mjerilo. Volimo te, Isuse. Evo odmah da vam kažem, ovo mi se čini jako zanimljivo. Nedavno sam slušao nešto od Norvel Heiza. Hvala ti, Isuse. I on je dobio, Isus mu rekao da ide tamo i tamo i da se brine za mlade crnce u tom i tom kvartu koji se odaju drozi, da ide među njih i da ide tamo i da ih hrani, da im daje novac i da ih... To je inače bio i početak njegove službe. I on, to nije baš ugodno, znate, ali on je krenuo poslušan. I dok je hodao tamo, čuo je glas: sad si u mojoj savršenoj volji. Kaže, ja nikad nisam čuo da mi je to rekao nego tad. Sad si u mojoj savršenoj volji. I bio je tamo koliko je treba biti. Kad se vraćao doma, kaže, došla je osoba i dala mi u ruke $500,000. $500,000. O, kaže Norvel, aha, tako to radi. E, sad si u mojoj savršenoj volji. Ti si blagoslovljen pravo kad si u njegovoj savršenoj volji. Sve drugo je kraj s krajem. A mi bi htjeli biti u njegovoj savršenoj volji. Nije li tako? Ako smo u njegovoj savršenoj volji, onda smo savršeno poslušni njegovoj riječi koja objavljuje njegovu volju. Nije li tako? E sad ide njegova riječ. Slušaj, dok god imate siromahe, imate i mene i moje blagoslove za dugo vremena, ali ako vas ovi ostave jednog dana, misli se na siromahe, kuga paklena će izbit među vama i uništiti vas zauvijek. Evo ga, zar pismo ne kaže: prodaj svoja dobra i razdijeli sve siromasima i onda me slijedi i naći ćeš veliko blago na nebesima. Komentar. Sigurno i poveznica sa roditeljstvom ovdje na bračnom zajedništvu.
sigurno da možete štedjeti za svoju djecu. Ali ja ipak nikad nisam zapovjedio tako nešto. Kako to da onda ovo što je moja izričita volja izvršavate tako nevoljko ili s toliko teškoće? Dakle, to vam nikad nisam zapovjedio, a ovo jesam. I ovdje smo mi skloni sve učini za našu djecu, a siromašne i njihovu djecu potpuno zanemarit, iako nam je dao izričitu zapovjed. S time zakidamo sebe i svoju djecu za blagoslov, kao što smo i objašnjavali, a sjećate se, hvala ti Isuse, kroz duhovno sunce Jakob Lorbera i kroz mudro ili ludo upravljanje financijama jednog para na zemlji u odnosu na štednju koju su ostavili svoje djeci. Ajmo iz početka, ovo je glavna misa. Dok god imate siromahe, imate i mene i moje blagoslove za dugo vremena. Ali ako vas ovi ostave jednog dana, kuga paklena će izbit među vama i uništit vas zauvijek. Zar, ovo je glavna poruka, sad ide glavna poruka. Zar pismo ne kaže, prodaj svoja dobra i razdijeli sve siromasima. I onda me slijedi i naći ćeš veliko blago na nebesima. Vratit ću se tu sa stihovima iz pisma. I kaže, sigurno da možete štedjeti za svoju djecu, ali ja ipak nikad nisam zapovjedio tako nešto. Znači, nije pogrešno. Kako to da onda ono što je moja izričita volja, jer je jasno rečeno, imamo Isusovu riječ, kako to da onda ono ili ovo što je moja izričita volja izvršavate tako nevoljko ili s toliko teškoće? Ja vam moram odmah reći, a vi znate odgovor, to je zbog našeg samoljublja. Samo mali skok na pismo. Imamo u drugim Korinčanima 9. poglavlje, ono je kao i 8. cijelo o financijama. I drugi Korinčani 9. poglavlje, drugi Korinčani 8. i 9. poglavlje su o financijama. Ali imamo krasan paket stihova u drugim i upute za crkvu, ali imamo krasan paket stihova u drugim Korinčanima 9, stihovi 6 do 10. Pa evo da vam to pročitam. Uglavnom, zakon je kojeg on spominje i objavi i stalno o njemu govorimo, dajte, dat će vam se. I mi imamo u božanskoj volji i božanskom redu obavezna davanja i srazmjerno tome koliko smo poslušni njegovoj volji i srca u davanju tamo gdje nas on poziva, a siromasi su jedan od poziva, u toj mjeri možemo primiti i preko nas i naša obitelj. Jer zakon je i dalje, zakon je mjera s kojom vi mjerite, vama će biti izmjereno, i to po Luki 6.38. Pazi, idemo na druge Korinčane 9, stihovi 6 do 10. Tajno, tko sije oskudno, oskudno će i žet, a tko sije obilato, obilato će i žet. Svatko neka dade kako je srcem odlučio, a ne sa žalošću ili na silu, jer Bog ljubi vesela darovatelja. Slušaj, sad ovaj dio je bitan, jer o ovome govorimo. Danas ne govorimo o tome da netko treba nekome nešto dat. To ste već trebali naučiti. Danas govorimo da su blagoslovi vezani uz to.
i da mi ne možemo pravo zaobići te zakone. To su vječni Božji zakoni ljubavi. Slušaj, sad govori o nagradi za one koji rasipno razdjeljuju siromasima i to naziva plodovima njihove pravednosti, a mi znamo da o tome ovisi po Mateju 6.33 da li će se i nama sve ostalo nadodat. Pa molim vas da uočite u daljnjem tekstu da on milostinju naziva pravednošću ili plodovima pravednosti. I to su dijela pravde iz Mateja 6.33 koja su ocu po volje. I ako to ne tražiš prije svega, to je dio toga što trebaš traži prije svega, ne kvalificiraš se za drugi dio te rečenice. I kao što znamo, jako mali broj se kvalificira. Slušaj, a Bog vas može obilato obdarit svakovrsnim darom, da u svemu svakda imate svega dovoljno za se i izobilno za svako dobro djelo. Jer vi znate da vjernici prisvaja ovo obećanje za sebe bez da razmotre koji su uvjeti pripisani zakonit ovom obećanju. Govori onima koji ne daju škrto. Da li ovo razumijete? Ok. Točno o njima govori. Mi smo skloni to izvući, primijeni na sebe, bez da uzmemo u obzir da su sva obećanja uvjetovana. A uvjet ovdje, evo i prije iza kaže, a Bog vas može obilato obdariti svakovrsnim darom, da u svemu svakda imate svega dovoljno za se i izobilno za svako dobro djelo. I onda se poziva na stih iz pisma, i to iz 112. psalma, 9. stih, gdje kaže, kao što je pisano. Dakle, tome u potvrdu da vas Bog može obilato obdariti svakovrsnim darom, da uvijek i svakda u svakoj prilici imate za se i svako dobro djelo, je uvjetovano. Je uvjetovano. E, tad si u blagoslovu. Ako nisi u tom blagoslovu, to znači da nisi ispunio uvjete. A uvjeti su da moraš bogato davati, jer to je zakon. Da li ovo razumijete? Slušaj što kaže. E sad, koju specifičnu vrstu davanja ovdje izdvaja uz ovaj blagoslov? Kao što je pisano, rasipno dijeli, daje sirotinji, pravednost njegova ostaje do vijeka. O kojem to je jedan od obaveznih potraživanja božanskog reda za nas u crkvi, jest davanje onima koji su potrebiti. E sad, uz to davanje, i to ne bilo kakvo, ne škrto o čemu u nastavku objave, nego o rasipnom davanju, o razdjeljivanju, volimo te Isuse, ovisi da će on tebe ne samo tom vrstom, nego svakovrsnim darom obdariti. Tako da ti imaš uvijek i svakda za se i za svako dobro djelo. Stoga ljudi koji su knap nisu oni u blagoslovu, i to vlastitom krivnjom. Jel ovo razumijete? I nikakve naljepnice to neće promijeniti. Pa vam je bolje to što prije naučite. Pazi, a Bog vas može obilato obdariti svakovrsnim darom, da u svemu svakda imate svega dovoljno za se i izobilno za svako dobro djelo. I onda na to kaže, pozivajući se na pismo, kao što je pisano, rasipno dijeli, daje sirotinji, pravednost njegova ostaje do vijeka. Da li ovdje nazvao rasipanje tako da dijeliš sirotinji, to znači neoskudno, da li je to nazvao pravednošću? Da. Što je vezano uz takvu vrstu pravednosti? Pa vezano je svakovrsnim darom ćete obdariti i sve će ti što je potrebno nadodati. I onda ovdje zadnje što sam izdvojio, 10. stih, 2. Korinčana 9, a onaj koji pribavlja sjeme sijaču, to bi bio otac, i kruh za jelo, pribavit će i umnožit sjeme vaše i povećat plodove pravednosti vaše.
i na taj način se blagoslovi umnažaju kad smo aktivni u ovom zakonu i taj zakon u kojem živimo nas kvalificira za blagoslove i onda smo mi blagoslovljeni i cijeli naš dom. O, volimo te Isuse. Vraćamo se na našu objavu blagoslov kuće. Znate što sam ja primio razmišljajući o siromasima, evo recimo i o toj obitelji isto, ja i znam već jedno vrijeme, i ja sam razmišljao ovako, znači što ja vidim da siromasi ne kuže, da ovo važi za njih. Jel ovo razumijete? Koliko god da si siromašan, isti zakon važi za tebe i ulaziš u blagoslov istim zakonom, aktivirajući isti zakon. Evo ga, dat ćemo i malo vremena. Hvala ti Isuse, super. Isus je kralj. Dobro. Hvala ti Isuse. Nastavljam. A vežemo se na sljedeće. Zar pismo ne kaže: prodaj svoja dobra i razdijeli sve siromasima i onda me slijedi. Pismo točnije kaže mladiću, naravno, ako želiš biti savršen. To je Matej 19:16-22. Ovo je 21. stih. 19:16-22. Ako želiš biti savršen, ovo je što moraš činiti. Pazi. Prodaj svoja dobra i razdijeli sve siromasima i onda me slijedi. Važi i za siromahe ako žele ući u plus i ne ostati zauvijek siromasi. Ili mislite da važi samo za bogate, a da za siromahe ne važi, dajte, dat će vam se. Ako tako mislite, krivo mislite. Krivo zaključujete, božanski zakoni su za sve. Pazi, i onda me slijedi i naći ćeš veliko blago na nebesima. Komentar. Sigurno da možete štedjeti za svoju djecu. Pazi, on ovo zove blagoslovom kuće. Zašto? Hoće njih blagosloviti objava. Djelomično i uvjetovana. Blagoslovit će ih ono, hvala ti se, o čemu objava govori ako budu vršili. Zato se objava zove mali blagoslov za one koji mi žele služiti. Pazi, sigurno da možete štedjeti za svoju djecu, ali ja ipak nikad nisam zapovjedio tako nešto. Kako to da onda ovo što je moja izričita volja izvršavate tako nevoljko ili s tolikom teškoćom? Pa to je dobro pitanje. Ja uvijek, evo ja se ovako uvijek pitam. Kako to da su roditelji spremni svoj zdravoj i utovljenoj djeci kupiti sve moguće iz DM-a, ono najbolje, a ne mare za nekoga ko nema ni za kruh? To me uvijek zanimalo. Kako tu sve bi da, a njemu uopće nije potrebno. Što više šteti mu da se toliko tovi. Znate, sve one nepotrebne silne igračke koje su isto ukrivo, uglavnom, hvala ti se, puna kuća, tisuće kuna toga i dalje, kupuj, samo mu radi štetu, volimo te Isuse i svi misle da to u redu. I onda se čude, hvala ti Isuse, di su blagoslove, evo ti di su blagoslove. Pazi, ali ne želim vas ovim prekoravati kao da ste kakva priglupa stvorenja vrijedna takve kletve ili osude, nego vam ovime jedino želim ukazati na ispravan način postupanja, tako da uvijek možete znati kako ćete meni udovoljiti kroz siromašnu braću i sestre, i kako da ne postupate kao svijet koji u svemu što čini ima moju osudu i vječnu smrt. Jer ako mi kao vjernici živimo kao svijet samo za sebe, nema vam tu blagoslova, nego kao i svijet mi potpadamo pod osudu i vječnu smrt. Pa možeš ti lijepit koju god hoćeš naljepnicu, prijatelju. Jeste sa mnom. I onda kaže, pa ću komentirati kroz pismo, osmi odlamak,
ponovo se poziva na stih, i to je iz Mateja 5.7 kojeg svi znate: blaženi su milosrdni, oni će naći milosrđe u meni i zasigurno će biti spašeni vječne smrti. E sad bih htio iz mudrih izreka samo pročita da razumijete da on sebe uvijek poistovjećuje sa siromašnima. Pazi što kažu mudrim izrekama. Mudre izreke 14.31: tko tlači siromaha, huli na stvoritelja, a časti ga stvoritelja, tko je milostiv ubogome. Je li vidite da poistovjećuje isto kao i ovdje? Onda u mudrim izrekama 17.5: tko se ruga siromahu, podruguje se stvoritelju njegovom. Opet poistovjeće, ovdje poruga, ovdje tlačenje. I tko se veseli nesreći, ne ostaje bez kazne. Misli se na nesreću tog čovjeka. Onda mudre izreke 19.17: gospodaru pozajma ili posuđuje, tko je siromahu milostiv, i on će mu platiti dobročinstvo. I opet se poistovjećuje sa siromahom, jel' tako? Volimo te Isuse. I ovdje isto tako kaže sad za blagoslove: milostivo se oko blagoslivlja u mudrim izrekama 22.9, jer daje od svog kruha siromahu. Zašto se milostivo oko blagoslivlja? Jer daje od svog kruha siromahu. Tako bi trebali živjeti. Dakle, to je uputa za život. Ide još dalje, mudre izreke 28.27: tko daje siromahu, ne trpi oskudicu, a tko odvraća oči svoje, bit će proklet. Da li vidite da je uz siromaha i naš odnos prema njemu, bilo davanje ili zakidanje, vezan blagoslov ili proklestvo? Da li to vidite? Ovo vam je zakon Božji. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. I opet mudre izreke 21.13: tko zatvori uho svoje pred vikom siromaha, i sam će vikat, ali ga neće nitko uslišat. To je zakon mjera s kojom mjerite. Tko zatvori svoje uho pred vikom siromaha, i sam će vikat, i nitko ga neće čut. I na kraju mudrim izrekama 31.20, govoreći o vrloj ženi koja je ujedno i mudra domaćica, kaže: siromahu dlan svoj otvara i ruke pruža nevoljnicima. Ja onda cijenim da su i djeca blagoslovna preko nje. I volimo te Isus, završna riječ za ovu objavu. To bi bio 9. i 10. odlomak. Nekao, jeste uočili da je ovdje zakon mjera s kojom mjeriti? Jeste uočili? To je zakon. To znači važi i za jedne i za druge, i za bogate i za siromašne i za srednju klasu. Pazi, neka ovaj mali govor bude dobar blagoslov kuće. Uočite da nećeš biti blagoslovljen sam ako znaš, nego ako vršiš to što si doznao. Pazi, neka ovaj mali govor bude dobar blagoslov kuće za sve vas. Ako ga se pridržavate, nagradit ću i ja vas u svako doba, i moja milost bit će s vama zauvijek. Stoga, ako hoćete stvarno da vam kuća bude blagoslovljena, evo kako se to radi. Zakonito. Ne obredno. Slušaj, neka ovaj mali govor bude dobar blagoslov kuće za sve vas. Ako, ne ako ga samo čujete, ako ga se pridržavate, nagradit ću i ja vas u svako doba, i moja milost bit će s vama zauvijek. Ali ako ga zanemarite, zanemarit ću ja vas. Vidi kako je on zločko, još i prijeti, ne, nego te upozorava u tvom zlu da se spasiš dok možeš, kako i valja. Pazi, ali ako ga zanemarite, zanemarit ću i ja vas, i moja će se milost odnosi spram vas onako kako se vi odnosite spram siromaha, u kojima ja na zemlji živim fizički. Tko god me želi tražit i nać, nek me traži među siromasima.
Ovako govorim ja, vaš Bog, gospodar i otac od vječnosti. Amen. Amen. Točka na prvu objavu, pa idemo na drugu. Druga objava je zapisana pod brojem 31 u nebeskim darovima Jakob Lorbera, odakle za ovu seriju predavanja uzimamo naduhnuće. Prešli smo na roditeljstvo. Veže se na ono mudro upravljanje ili ludo upravljanje financija od jednog muža papučara. Hvala ti Isuse, što se naravno i odrazilo negativno na njega i na ženu, a vjerujem kasnije i na djecu. Lažno i pravo dobročinstvo. Nastavlja. Svaka siromašna osoba kojoj je potrebna pomoć, blizak mi je brat. E sad uočite da ne govori o prevarantima. Oni nisu siromašni. Ja isto vidim jedan stupanj na inteligencije prisutan među kršćanima. O, svijetli mora biti da je Isus. Ne, možda je Sotona koji se preruši u anđela svjetla. O, evo ga, prosi, mora biti da je siromah. Ne, možda je prevaranta, ti si glup. Kad kaže siromah, misli siromah. Jesam vas, a? Nije svaki siromah siromah, ko što nije sve što svijetli od Isusa. Znate, to sam htio reći. Ovdje govori o stvarnim siromasima. Ne govori o nekome u zajednici tko ne želi raditi. Za njega je zakon, tko ne radi, neka ne jede. On nije siromah, nego je opak. Da li ovo razumijete? Njemu ne daješ da ne podupire zlo. Je li ovo razumijete? Vrlo važno. U njima ne živi Isus, nego Sotona. Pazi, svaka siromašna osoba kojoj je potrebna pomoć, blizak mi je brat. Poput škrtog bogataša Sotone. Ili, kao što sam ja njemu brat, tako je škrtom bogatašu brat Sotona. Ako pošaljem, ovo je dodatak, znate, novo. Ako pošaljem moju siromašnu braću na vaša vrata, vi bogati, imućni i sposobni, to znači možni, mislite da još nisam povukao svoju ljubav od vas. To se veže na ono malo prije rečeno, u smislu kao jao si ga vama. Hvala ti Isuse, ako vas ovi ostave jednog dana i više vam ne dolaze na vrat. Jel imate poveznicu? Ako pošaljem moju siromašnu braću na vaša vrata, vi bogati, imućni i sposobni, mislite da još nisam povukao svoju ljubav od vas. Ali kad jednom postignete, ovdje govorim općenito, da se siromasi više ne usuđuju doći pred vaš dom, tad znajte da vas je i moja ljubav napustila za sva vremena. Mislim, kad nema božanske ljubavi u obitelji, time kad sam Bog nije prisutan po duhu, nemam tu blagoslova. Čak i ako netko u plusu, nije on blagoslovljen. Znate, nisi blagoslovljen ako si u plusu. Ti moraš biti u plusu i iznutra u ispravnom odnosu s njime. Znate, e takav bogataš je onda svjetovno za sve zavodljive pojavnosti pod zaštitom pakla. Ali u svoj njegovoj navodnoj sreći, misli se na materijalnu sigurnost i užitke i stvari, nema čak ni iskre moje ljubavi, a još manje moje milosti. Hoće reći, ništa od takve sreće koristi za njega neće biti, a ja cijenim ni za njegov dom. Isto vrijedi za one svjetovne, sad ide malo van kako se inače novac dijeli, tako da se vidi, pa kako se rade priredbe na, hvala ti se, tu temu, da bi se ljudi mogli, hvala ti Isuse, na ovaj ili onaj način prikazati. Ili već oprat novac, kako god, što god da se radi. Isto vrijedi za one svjetovne i financijski bogate ljude koji zbog prestiža i određene dužnosti daju bilo mnogo ili malo milostinje. Nije bitno koliko daju, nego s kojim srcem daju. On u to gleda i tako nas sudi.
a odvratno su oni takozvani blagi. Želio bih govoriti reč kurvinski prilozi, koji štedljivo dolaze iz određenog plesa, igre i mnogih drugih prilika za zabavu, koje mrzim iznad svega, kaže otac, odvratni su me, i to samo radi njihovog ugleda oni to čine. Znate. I daju javnom udvaranju sve veću slobodu djelovanja. Javnom udvaranju, ali ne njemu, zato se zovu kurvinski. O vječna sramota podizanja žrtvenog oltara meni u sotonskim kapelama. Hoće reći, navodno njemu služe u sotonskim uvjetima. Znate. Stoga glavna uputa ovdje, a onda ćemo na pismo, jer imamo uputu Mateju 6, stihov 1 do 4, kakva naša milostinja mora biti da bi otac prihvatio i da bi nas nagradio, a vi ćete uočiti da i tu milostinju naziva pravednošću, pa onda uočite da je pravednost isto što i milostinja, ili da je milostinja isto što i pravednost, i da je to dijelo pravednosti koje ne smijemo zanemariti, da nas ono uvodi u kraljevstvo, a onda blagoslove iz kraljevstva naravno daje u naš život. Stoga, dragi moji, ne ponašajte se kao djeca pakla, nego neka vaš dar ne vidi nitko osim mene, siromaha i vas. I neka svatko daje obilato prema omjeru svog imetka. Neka svatko daje obilato prema omjeru svog imetka. Pa se opet veže na ono što smo malo prije čitali, psalma 119.9 i 112.9, a na to nas apostol podsjeća u drugim Korinčanima 9, 6 do 10 stih. Pa idemo na Mateja 6, jer ovo je Mateja 6, 1 do 4. Pazite, znači njima kaže, onima koji čine zbog drugih ljudi, da ih vide zbog ugleda, ili žele oprat novac, ili kako na bilo koji način, hvala ti se, žele se time okoristiti za sebe, a u stvari ne daju iz srca, ili daju škrto, ili daju kako god, samo da bi primili neku korist. Pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide. Inače, nema vam plaće u vašeg oca koji je na nebesima. Jeste čuli da je rekao nema plaće? Što bi bila plaća? Pa bio bi blagoslov na zemlji i život u vječnosti. Kad dakle, s time na pameti, dakle pazite kako činite svoje pravednosti, ne zbog drugih da vas vide, kad dakle dijeliš milostinju, da li ste uočili da je milostinja jednako dijelo pravednosti? Sjećate se da u Mateju 6.33 kaže, tražite kraljevstvo Bože i njegovu Božju pravednost prije svega, i onda će vam se sve ostale stvari vama potrebne nadodat sukladno tome. Kad dakle dijeliš milostinju, ne trubi pred sobom kako to u sinagogama i na ulicama čini licemjeri da bi ih ljudi hvalili. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Od koga? A sigurno ne od njega, jer ovdje kaže, nema vam plaće od vašeg oca koji je u nebesima za takvu vrstu milodara. Ti naprotiv, kad daješ milostinju, nek ti ne zna ljevica što čini desnica. To znači, nemoj računa, ljevica je lijeva strana mozga, razum, a desnica je desna strana ljubav. Nemoj da ti ljubav bude proračunata, a pri tome se ne misli na pravi proračun, nego krivi proračun vlastite koristi. Ti naprotiv, kad daješ milostinju, nek ti ne zna ljevica što čini desnica, da tvoja milostinja bude u skrovitosti, i otac tvoj koji vidi u skrovitosti uzvratit će ti. Uočite da će nam otac uzvratit, a kad nam otac uzvrati, to je blagoslov. A kad je blagoslov za nas, onda i za cijeli naš dom. Volimo te, Isuse. Jer zaista nastavljamo s objavom broj 31 iz nebeskih darova, odakle uzimamo naduhnuće za ovu seriju predavanja na bogoslužima za grupu Bračno zajedništvo, ovdje pod tema roditeljstvo i mudro upravljanje financijama, da naš dom koji služi gospodaru Jošua 24:15 bude blagoslovljen.
Jer zaista, zaista kažem vam, imat ćete zemlju za novčić i sunce za čašu žive vode i bit ćete tamo prinčevi, misli se gore. Ali ako to činite iz čiste ljubavi prema meni, eto, prijatelji, kažem vam sam ovo. Pazi, naziva ih prijateljima. A tako ih naziva kad vrše njegove zapovjedi u Janu 15, stihovi 14 i 15. Pazi, eto, prijatelji, kažem vam sam ovo, dvije točke. Prije svega, nitko nikad, misli se na te koji tako čine, neće vidjeti smrti, niti je osjetit u svom fizičkom životu. Jer će njegova slatka smrt biti veliko buđenje u naručju svoga presvetog oca. Zašto? Pa odvezao se i oslobodio se od materije, hvala ti Isuse, i onda nema nikakve zamračene misle i nema nikakve obmane u njegovom umu i duhovno je budan i vjerojatno će mu otvoriti oči da vidi kraljestvo još prije smrti i to će biti radosni odlazak u kraljestvo, pazi. A što će kao drugo značit? Bit prijatelj Boži zauvijek. E to, prijatelji, trebate razmotriti. Tko je onaj koji vas naziva svojim prijateljima? To kaže, nećete moći ni povjerovati. Zamisli kad prijatelj si mu, jer on kaže prijatelj si kad si prijatelj mojim prijateljima. Ovo su moji prijatelji. Što je to kad nas on naziva svojim prijateljima? A mi hoćemo biti njegovi prijatelji, je li tako? Dobro. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. I onda zadnji odlomak za ovu objavu, veliko finale, hvala ti Isuse, ali sad će vam moj sluga pokazati siromaha. To znači sad nakon ovog, kad vidite pravog siromaha, to je za nas poruka. Tamo će sluga, to bi bio Lorber, evo vidi, sad ću ti pokazati siromaha. A ja cijenim da će kod nas biti, evo sad će ti se oči otvori pa ćeš vidjeti pravog siromaha. Ili siromahe, ali sad će vam moj sluga pokazati siromaha. On je dvostruko siromah, tijelom i duhom. Pomozite mu prvo tjelesno, ali onda i duhovno. Tko bude prvi, imat će puno veselja. I ne pitajte kome, pod navodnicima, već pomozite onome koji je pred vas doveden. On je vaš brat. I ne trebate se brinuti ni za što drugo, ako želite biti prava djeca svog oca na nebu, koji pušta da njegovo sunce sja nad dobrima i zlima i daje hranu čak i grabljivim životinjama. E sad, na to smo pozvani, da njegovom ljubavlju, bez pristranosti, obgrlimo sve nesretnike, sve potrebite, sve siromašne duhom i tijelom oko nas. I to su djela pravde na koja smo pozvani i kroz ta djela pravde mu postajemo prijatelje i on će nas kao prave prijatelje ovdje već nagraditi svakovrsnim darom da mi ovdje budemo obilju i naš dom, a onda u vječnosti u njegovoj blizini. O, volimo te Isuse. Dakle, ja, amen, amen, ja Jehova, vaš otac. Amen, amen, amen. Hvala vam na oduševljenju. Ja daleko više bolje propovjedam nego vi reagirate, ali imamo i treću objavu. Ja bi nazvao treću objavu svjesnost u obitelji, koja dobro stoji o potrebitima oko nas. I naravno, odgovornost roditelja, prije svega oca, da djecu poduči o tome i da ne popušta. Zato što bi popuštanje za sobom vuklo i vuče mnoge neugodne i štetne posljedice. I za takvu svetu ozbiljnost ga je Isus pohvalio. Jer je rađe vidio i čuo svjetovno usmjerenu djecu da plaću i da ne dobiju svoje, nego da im povlađe onome što je krivo i onda im našteti duši,
gledano naravno dugoročno. Dakle, 190. objava u nebeskim darovima Jakob Lorbera naziva je ispravna ozbiljnost u ljubavi, savjeti za odgoj djece. Za mog dragog, uočite da ga zove dragi AHV, vjerujem da to Andreas Hutten, znate već kako to ide. Čuj, slušaj, bila neka zgoda u obitelji. Slušaj, vrlo važno. Kako se zove ta zgoda u obitelji? Pa zove se kriza. Zove se drama. Znate zašto nastane drama u obitelji? Zato što se svi uključeni ne slažu oko nečega. Imaju svoje mišljenje i svoje žudnje. I sad je tu jako važno razumjeti volju Božju za tu situaciju i ne odstupiti unatoč galami i suzama i zamjeranju i optuživanju, gledano dugoročno, bili to veliki ili mali. Volimo te Isuse, djeca ili odrasli. Slušaj, čuj, kaže mu Isus, jučer, a zove ga dragi, jučer si bio čovjek po mom ukusu. Ostani takav i ostaću i ja s tobom u cijeloj tvojoj kući. Uočite da o ponašanju glave kuće ovisi Isusovo prisustvo u cijeloj kući. I to je naša glavna tema za danas. Mislim, ne zvuči teško za razumjeti, ali izmiče ljudima u praktičnom životu. Jeste uočili ovaj dio? Ajmo iz početka. Za mog dragog AH, duplo V, čuj. Jučer si bio čovjek po mom ukusu. Ostani takav i ostaću i ja s tobom i u cijeloj tvojoj kući. Kad će on ostati s njime i s njime kao glavom kuće u cijeloj njegovoj kući, kad bude čovjek po njegovom ukusu? Nekad ima naljepnicu na vratima. Ne obaziri se na suze svijeta. Što bi bile suze svijeta? Povrijeđenost u ljubavi onih koji imaju krivu ljubav, svijet, tijelo, požuda očiju i oholost, kad to ljubavi nije udovoljeno. Ne obaziri se na suze svijeta. Pa te suze tvoje djece zbog gubitka svjetovnih stvari, pa te suze, moramo naglasak pogoditi, pa te suze, ajmo iz početka, ne obaziri se na suze svijeta. Koje bi bile suze svijeta? Pa te suze tvoje djece zbog gubitka svjetovnih stvari neće nikad uznemiriti. Hoće reći da čovjeka po Kristovoj volji ne bi trebale uznemiriti suze svijeta ovdje kad djeca plaću jer im neke svjetovne žudnje nisu bile udovoljene ili te ga u tome su bile zakinute. Dugoročno tu djecu tako sačuvaš od mnogih nevolja koje će ih sigurno susresti ako su krivo usmjereni prema svijetu. E, tad si vičan u mome kraljevstvu. Ja sam ovo podebljao, nekoliko sam stvari objave podebljao, ovo je vrlo važna uputa i skoro niko se ovoga ne može držati. Zašto kažem ne može? Zato što znaju da bi trebali, ali ne mogu, preslabe su. Nemaju dovoljno Krista, nemaju dovoljno snage duha i onda jednostavno popuste u krivoj ljubavi i misle jedno vrijeme da sve u redu, a onda stižu kamate. Ne obaziri se na suze svijeta. Pa te suze tvoje djece zbog gubitka svjetovnih stvari neće nikad uznemiriti. Tad. Kad? Pa evo sad ti je rekao. Kad te ne uznemire suze ljudi u tvojoj obitelji zbog stvari od ovog svijeta koje nisu dobile ili u kojima im nisu dovoljile.
i to ne iz ne ljubavi prema njima, nego iz najviše ljubavi prema njima kroz Krista, što je ljubav prema kraljevstvu. Dođi kraljevstvo tvoje u moj dom, tako što ću vršiti volju tvoju. Znate čuvenu molitvu koju svi mole i tako dalje, a nikakve koriste od toga. Tad si vičan u mome kraljevstvu. To bi bilo kraljevstvo Božje prije svega, prije suza, prije ugađanja obitelji. Ako netko oboli u ljubavi prema svijetu, jer razdire svoj um zbog svijeta i samoljublja, to je bolest najgore vrste. Ako netko oboli, sad on komentira njemu, njih, i dalje su njih u odnosu na koje je on djelova ispravno juče, zato mu je po volji jer je vičan u kraljevstvu i sad komentira njih. Ako netko oboli u ljubavi prema svijetu, jer razdire svoj um zbog svijeta i samoljublja, pazi, taj je pritisnut križem mog milosrđa. Hoće reći što je dobro za njih. Tako je u paklu isto. Pakao je križ njegovog milosrđa. Ista se stvar u paklu događa. Nećeš dobit što žudiš, i onda ćeš patit i čupat si kosu, i onda ti neće biti dobro, i neće ti biti dobro dok ti pakao ne izvuče cijelu žudnju koja je otrovna za svoju, za tvoju dušu, a ti bi ovdje trebao predstavljati to uređenje. To se od milja zove ne dajte prostora đavolu. Amen. Što bi bilo đavolje? Pa kriva žudnja nekoga u tvojoj obitelji. Kako bi mu dao prostor? Pa da udovoljavaš krivim sotonskim žunjama svoj obitelji. Bila prirodna ili duhovna obitelj. O, volimo te Isuse. Ako netko oboli u ljubavi prema svijetu, jer razdire svoj um zbog svijeta i samoljublja, pazite zašto je neko obolio, jer razdire svoj um zbog svijeta i samoljublja. Pazi, taj je pritisnut križem mog milosrđa i takvog ne treba tješit prije nego li je voljno i s ljubavlju prihvatio taj križ. Možemo reći vatru pročišćenja. Ne trebaš ga prirodno ići odmah tješit da mu se otkloni ono što mu jedino pomaže i nužno je za njegov boljetak. Trebaš ga pustiti da ispati, drugim riječima. Jel ovo razumije? Trebaš moliti za njega na drugi način. Ne mu zakinu ljubav, to je kad si svjestan, naravno. Znate što rade prirodni ljudi? Brže bolje makni muku od čovjeka kojem muka jedino pomaže i čeka ga ta muka svejedno. Nema drugog načina za odvajanje od krivih žudnji nego neudovoljavanje žudnjama. A kad ti se ne udovoljava žudnji, kako si? Loše. I to je pakao. I bit ćeš u tom paklu dok god se ne odvojiš od te žudnje, što je svrha pakla. O čemu u četvrtom dijelu seminara o paklovima, koji će se zvati, već znate, škola života. Ili život, škola za život. Šiola, prema onome što Lorber tumači, duša žedna života. Možete malo disat duboko da vam se vrati crvenilo na lice, malo ste mi se ukočili, malo. Dakle, i takvog ne treba tješit prije nego li je voljno i s ljubavlju prihvatio taj križ. Ali učini li tako, taj već ima najpouzdaniju utjehu u sebe. Zbog toga nećeš se previše uznemiravati sa žaljenjem ako tvoje pravedne riječi nekog od tvojih ukućana natjeraju plaće.
Čovječ, ovo zvuči kao da sam ja pisao, ali tako, jeste primijetili? Slušaj. Zbog toga nećeš se previše uznemiravat sažaljenjem ako tvoje pravedne riječi nekoga od tvojih ukućana natjera u plač. Jer gle, zaista si me ovaj put, kad, ovo juče kad si mi bio po volji, jer si vičan mom kraljestvu, jer nisi reagirao na manipulaciju ili provokaciju, kad si zabranio, zakino, neudovoljio ukućanima u onome što cvijeta, time sotone prema njihovim krivim žudnjama, što ne bi kao autoritet treba dozvoliti. To vam je kršćanstvo koje niko ne poznaje. Kršćanstvo nije puštaj ljudima da čine što hoće. Je li tako naš Otac nas pušta? Ne, postoje pravedne posljedice. Je li tako? Mi bi htjeli da je tako i zapomažemo i galamimo i plačemo kad nam se ne udovoljava kao razmažena djeca koja su opaka u svojoj paloj prirodi, ali nema tu promjene dok se udovoljava u krivom, je li tako? Važi za svako uređenje, važi za dom, kuću i za crkvu, to vam dođe podudarno isto. Pazi, jer gle, zaista si me ovaj put po prvi put shvatio ispravno i vjerno učinio kako sam te uputio da postupiš sa svojim ukućanima u duhu prave ljubavi za mene i za njih. Koja bi bila prava ljubav za mene, objasnit će do kraja. Da vršiš moju volju i ugađaš meni prije svega i prije ikoga. I to je prava ljubav za njih, iako se njima ne sviđa. A ti si to izrazio kroz pravedne riječi, a pravedne riječi su unutar božanskog reda, da im ne daš ili ne dopuštaš ono što cvijeta i time od đavla i samo prividno dobro, a u stvari dugoročno za njihovo zlo. To je uloga autoriteta. Moraš biti vičan u kraljevstvu. Evo ovo sam podebljao i stavio sam uskličnik, vidite ovaj dio, pa cijenim da tu mora biti nešto slano. Ali kažem ti, trebalo bi da radije napustiš cijelu obitelj i slijediš samo mene zbog moga imena, nego da im dopustiš neko svjetovno zadovoljstvo i povlađivanje. Ni ovo svijet nije navikao. Ja znam jer znam ljude. Dakle, nema veze što je obitelj, prijatelji, ljudi u zajednici. Ako Krist kaže ovo, ja idem za njim. Ako ti ne želiš, ti ostaješ iza, a ja idem za njim. Koliko god da si blizak i koliko god da si mi drag. E to je kraljevstvo. Koje? Matej 10.37, Luka 14.26 i Marko 10.28-30. Ali prije svega Matej 10.37 i Luka 14.26, jer ovo kaže da tko ljubi oca, majku, ženu, djecu, braću, sestre, više od mene, nime je dostan, ali kaže tko ih ne mrzi, hoće reći cijeni manje od mene, nije me dostaje. Što znači nije mene dostaje? Nije dostaja mene i svega moga, a to su i blagoslovi. Jer svi su blagoslovi od njega i po njemu zbog pravog odnosa prema njemu. I kad on kaže nije me dostojan, to znači da si sebe u najboljoj namjeri, ali glupe glave, ko što bi znao Kenneth Hagin reći, blessed be their hearts and stupid heads, blagoslovljeno im je srce, jer hoće dobro, ali ono glupe glave, jer niš ne kuže i onda naravno rade krivo, hvala ti Isusa. I onda ljudi kao iz ljubavi, kao što uopće nije ljubav, zakinu i sebe i sve oko sebe za blagoslov. Ja ne mislim da je to mudra ekonomija. Ali kažem ti, jel imamo sliku i ton, ovo je obiteljska kuća.
Pričamo o svjetovnom usmjerenju, zadovoljstvima i povlađivanju u svjetovnome obitelji od strane oca koji je glava kuće, kojemu se Isus obraća i kaže mu: evo, juče si bio prvi put po moj volji, jer im nisi popustio. Dobro, ali plakali su, urlikali su, drećali su, čulo ih se tri kvarta. Neka plaću. Ali kažem ti, trebalo bi da radije napustiš cijelu obitelj. Što ću ti ja kad ne poznaš evanđelje? Što ću ja s tobom? Tebi nema pomoć. I slijedit samo mene zbog mog imena, radije dakle, nego da im dopustiš neko svjetovno zadovoljstvo i povlađivanje. I ako ne bi bio u stanju učinit ovo, a ljudi znaju da je to ispravno, dobar broj, ajmo reći dobar broj zna da je to ispravno, ali nisu u stanju. Zašto? Sami su si krivi zbog inače krivog života, jer nemaju snage, jer nemaju ljubavi Božje i nemaju mudrosti, i dođu u tu okolnost nespremni i nesposobni i slabi i obmanuti i završe poraženi. Baš ćeš se tad ti spremit kad ovi plaću. I ako ne bi bio u stanju učinit ovo, kako bi me bio vrijedan ili dostojan, dođe na isto. Zato, hoće reći, ako to ne učiniš, ti ćeš njih dobit, njihovu naklonost, mir u kući, ali izgubio si njega. Ne može jedno drugo. Tamo gdje on rekao tako, a oni žele ovako, nema jedno drugo. Zato ostani čvrsto u mom imenu, to je ispravna ozbiljnost u ljubavi. Tako se zove objava. Ispravna ozbiljnost u ljubavi. Savjeti za odgoj djece. Zato ostani čvrsto u mom imenu, to je ispravna ozbiljnost u ljubavi. Gle, toliko mi je mrzak, sad komentira specifičnu stvar ili aktivnost djece koja se odvija u nečoj kući, a vi kroz ovo razumete za svaku aktivnost što on misli o njoj, koja je takve prirode. Gle, toliko mi je mrzak sav taj kičasti ručni rad djece da ih ne želim gledat. Koji kičasti rad, ručni rad, nešto, neka radinost? Umjesto da vezu isprazne darove za bogataše, bolje bi bilo da vezu odjeću za siromahe. I evo nas opet u teme siromasi. Stoga bi ozračje obitelji trebalo biti da i djeca budu svjesni da ima potrebe tih i da mi od našeg obilja trebamo podijeliti s njima. I to ne da bi nešto primile, nego iz ljubavi. Volimo te, Isuse. I tu negdje ja vidim, ovo, ja to smještam, ove silne igračke, tu silnu obmanu materijalnu, sotonsku. Jer tako roditelji vide ljubav. Znaš, tu ja to vidim. Slušaj, umjesto da vezu isprazne darove za bogataše, bolje bi bilo da vezu odjeću za siromahe. E tad bi im sigurno bio bliže nego u prvom slučaju. A mi gledamo da nam je blizu što više najbliže, i to toliko blizu da živi s nama u kući. A bit će s nama u kući po Ivanu 14.23 ako ljubimo i to vršimo njegove zapovjede. Kako je on nas ljubio, nije li tako? E tad bi im, a mi to hoćemo. Ja vam moram reći, nema vam blagoslova za kuću ako ne živite u blagoslovu. Što svi mogu znati. Blagoslovi su zakonito djelovanje nebeskog oca prema nama u Kristu Isusu.
ne padaju s kruške, padaju s križa. Znate, tad bi im sigurno bio bliže nego u prvom slučaju. Gle, kažem ti, jučer si mi pružio toliko zadovoljstva, dakle tim ispravnim, slušaj što mu se moglo dogoditi, jučer si mi pružio toliko zadovoljstva da sam stoga u suštini proveo cijelu noć s tobom. Da te nisu omele okolnosti, a ti ćeš lako znat ko je, zaista bi ugledao mene samoga, još bi ti se ukazao. Samo što si jednom bio u redu. U svoj obitelj, u odnosu na njih koji su u krivu. A niko ne kaže da ti njih ne voliš prirodno i da oni tebe ne vole. Govori o tome da su u krivu, a da ti ne smiješ biti u krivu zajedno s njima. Slušaj što mu se dogodilo. Gle, kažem ti, jučer si mi pružio toliko zadovoljstva. Što je pružio? Pravedno, hvala ti Isuse, pravedne riječi u kućanima koji su bili, riječi su stav, odluka, koje su bile upućene njima, kojima su tim putem bile uskraćene neke svjetovne pogodnosti ili uživanja ili namjere. Jučer si mi pružio toliko zadovoljstva da sam stoga u suštini proveo cijelu noć s tobom. Da te nisu omele okolnosti, a lako ćeš znat ko je, zaista bi ugledao mene samoga. A to bi bila, ja bih rekao, prava nagrada, što nije. I onda evo zadnji odlomak za danas, to bi bio 7, pa onda kraj ove objave i današnje propovjede. Vi možete slobodno pripremiti zastavice i trubice i fešta. Ostani, slušaj, ostani ovakav, kakav? Pa ovakav kakav si mi po volji. Ostani ovakav, slijedi me ovako. I na taj način doći ću te i povući te. Ja, tvoj Isus, shvati, govori te tvoj otac, Emanuel, s nama Bog. Uočite da je sad upravo rekao, s nama Bog. To nam je tema, kad je u kući, na blagoslov kuće, s nama Bog. Pa kad mu ti dopustiš, svojim životom. Kaže, shvati, govorite tvoj otac, s nama Bog. Tako da bi me mogao zauvijek neustrašivo slijediti. To znači, bez obzira na protivljenja, nepogodnosti, neslaganja, mač u kući, što bi bilo neslaganje između sotonskog dijela kuće i Kristovog dijela kuće, volimo te Isuse, Matej 10:34-36. I slijedi me zauvijek neustrašivo. Tako ćeš mi biti po volji. Što to znači? Stavi moje ime i moju volju ispred svega. I to je ujedno moja molitva za sve nas. I tako će kuća biti blagoslovljena. Jer onaj koji jedini blagosilja će biti živo prisutan u njoj. Amen. Amen.